Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, želim vam dobro večer. Ponovno smo zajedno, zajedno smo u emisiji Organum, emisiji orguljama i orguljaškoj glazbi. Poštovani slušatelji, što nas očekuje večeras u emisiji? Očekuje nas razgovor o jednom velikom ciklusu kojega priređuje gospođa Ljerka Očić, redovita profesorica orgulja na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji. Niz od ni manje ni više nego 20 orguljaških koncerata koji se održavaju srijedama, ne baš svaku srijedu, ali srijedama, rečemo datume, u crkvi, u župnoj crkvi Bezgrešnog srca Marijina na Jordanovcu. Kroz nekoliko trenutaka, je zapravo bolje rečeno, kroz nekoliko trenutaka, pa da, koji će nam brzo proći uslušajući CD gospođe Ljerke Očić, glazbu Jana Petersona Svelinka, čućemo osobno umjetnicu u programu našeg radija koja će nam više reći o ovom ciklusu. A kao druga tema koje ćemo s njom porazgovarati, to je njezin sutrašnji koncert u sklopu festivala Zvuci orgulja Zagrebačke katedrale, gdje će nam predstaviti program kojeg će sutra izvesti u Zagrebačkoj katedrali, dakle u 17 sati. Poštovani slušatelji, niz od 20 koncerata je ne mali zalogaj za nekoga, nego, hoću reći, ne veliki zalogaj, nego više nego veliki zalogaj za jednoga umjetnika. Ne 20 koncerata, ne gledamo u nizu, čovjek odsvira puno koncerata godišnje, no ovako tematski složeni u vrlo kratkom razdoblju, a ono što je posebna karakteristika, svaki program sa drugačijim, zapravo svaki program koncerata drugačiji. Ja bih vam samo pročitao neke glavne teme koje čine ovaj program. Prvi dio ciklusa koji je započeo u rujnu ove godine broji 5 koncerata talijanske orguljaške glazbe i zadnji će 5. koncert biti posvećen nizozemskoj glazbi, i to baš Janu Petersonu Svelinku, kojeg ćemo slušati kroz neko vrijeme. Drugi dio tog ciklusa, koji će biti od ožujka do svibnja 2014. godine, posvećen je engleskoj orgljaškoj glazbi, španjolskoj, južno njemačkoj orgljaškoj školi i dijelima Johana Sebastiana Baha. Eto, dok nađemo u knjižici ostala dva ciklusa kako će biti posvećena, to je treći ciklus koji je od rujna do studnog 2014. godine, bit će tu izvedena dijela Buxtehudea, Dietricha Buxtehudea, zatim sjeverno-njemački barok, orguljaški klasicizam te njemački romantizam. I zadnji, četvrti ciklus, od ožujka 2015. do lipnja 2015. godine, francuski klasicizam, François Couperin, zatim ostali francuski autori toga razdoblja, francuski orguljaški simfonizam, César Franck, hrvatska orguljaška glazba i hrvatska suvremena orguljaška glazba. Ljerka Očić, umjetnica na orguljama, diplomirala orgulje na Akademiji za glazbu u Ljubljani, ko u klasi profesora Huberta Berganta nastavila se usavršavati kao vrlo mlada umjetnica kod velikih glasovitih profesora kako u Njemačkoj, Francuskoj, u Italiji, učiši tako od njih posebne tajne interpretacije glazbe različitih nacija.
njezina koncertna aktivnost broj već više od 1000 koncerata nastupajući. Nastupala je kako po cijeloj Europi, tako u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, Japanu, Maleziji, Rusiji, Azerbejdžanu, Gruziji, zatim New Yorku, Moskvi, Tokiju, dakle u mnogim gradovima, u mnogim centrima. Kako sam već rekao, redovita je profesorica na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji i jednostavno konstantno je prisutna na koncertnim podijima kako u Hrvatskoj, tako i u Europi. No poslušajmo mi kako Ljerka Očić to izvodi glazbu Jana Petersona Svelinka. Tema je dakle stara glazba, stara nizozemska glazba, taj koncert još prethodi, ali eto ga, neka to daje malo zvučnu sliku, jednu sliku umjetnici o kojoj ćemo danas, koju ćemo kroz nekoliko trenutaka čuti i o kojoj zapravo, kojoj danas i posvećujemo na neki način ovu našu emisiju.
Poštovani slušatelji, slušamo Ljerku Očiš kako nam izvodi Jana Petrzona Svelenka, bila je autokata u C-duru, a sada poslušajmo Eho Fantaziju u A-molu, nakon toga ćemo čuti u eteru Hrvatskog katoličkog radija umjetnicu gospođu Ljerku Očiš.
Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, ovo je i dalje emisija Organum, emisija Orguljama i Orguljaškoj glazbi. Slušate gospođu Ljerku Očić koja nam izvodi Jana Petersona Svelinka i tako nas zapravo uvodi i polagano u ovaj razgovor koji ćemo eto kroz nekoliko trenutaka započeti. Ne mogu drugo nego samo reći, mislim da imamo gospođu Očić na telefonu. Profesorice, želim vam dobro večer u programu Hrvatskog katoličkog radija. Evo, dobra večer i vama i svim slušateljima katoličkog radija. Kako znadem, a ovo je možda evo i za slušatelje da kažem, omeli smo vas u vježbanju. Pa na neki način možda, ali ne u lošem smislu. Eto, spremam se sada za ne samo za sutrašnji koncert u katedrali, nego eto kroz tri dana, točnije 9. listopada je treći na redu koncert iz niza od 20 koncerata u župi Bezgrešnog srca Marijina na Jordanovcu. To je eto ciklus pod nazivom Europska orgujska glazba kroz razdoblje i stilove od 16. do 19. stoljeća, koje je krenulo eto u rujnu, a proteže se kroz 2 godine, 2 sezone i po 10 koncerata u svakoj sezoni. Pa evo ga, prvo ono što mi se nameće, ja sam u najavi emisije rekao kako ovu emisiju posvećujemo vašem radu sa ovom ciklusu i rekao sam da nam je kroz 2 godine izvećete 20 koncerata, ali ne 20 koncerata koji će biti glazba slična, glazba ili ponavljanje nekih dijela, naprosto svaki koncert novi program. Za to treba doista i snage, i energije, i znanja, i umijeća, i mislim ovog snage, energije, inspirira vas, orgulje obožavate, to vas, mislim, znam da vas ispunjuje sve skupa to, ali svejedno veliki je to pothvat, čestitke. Pa moram reći da je vrlo zahtjevan projekt kojeg sam si zapravo i sama nametnula, a možda je ideja zapravo proizašla iz toga što već dugi niz godina i predajem kolegi na Muzičkoj akademiji pod nazivom Povijesna izvođačka praksa, koja zapravo obuhvaća upravo tu tematiku, a radi se o pregledu orgujske literature eto u tom razdoblju od 16. do 19. stoljeća s obzirom na specifičnosti svake pojedine europske orgujske škole. Ono što je mene zapravo u mom radu inače uvijek fascinira, te suptilne različitosti koje su prisutne, i pokušavam eto i kroz svoje školovanje prije toga htjela sam upoznat što više toga i što više repertoara, pa tako eto krenuli smo sa talijanskom orgujskom glazbom, odnosno tako to je bio prvi koncert, tri koncerta ste, zapravo do sada su 2 koncerta bila, Frescobaldi i Pasquini, u srijedu nas 9. listopada u 19:30, tako očekuje tako treći koncert Cipoli. No prije nego što zapravo kažete nešto o ova dva koncerta, ako to možete zapravo spojiti malo i u svojim mojim pitanjem, veliki opus ima i Frescobaldi i Pasquini, nešto manji normalno, i Cipoli opus za orgulje. Po kojim ste kriterijima birali dijela koja ste od određenog skladatelja stavili? Pa ja se vrlo stvarno istinski proživljeno bavim talijanskom orgulskom glazbom kroz svoje inače djelovanje. Naime, fascinira me zapravo Frescobaldijeva glazba u prvom redu zato što je ta glazbenička osobnost utjecala na sve ostale europske škole. On je ostavio traga eto sve i do Johana Sebastiana Baha, koji ga je izuzetno cijenio, i čak se neki detalji mogu uočiti kao inspiracija Bahova u njegovom opusu. Dakle, sve do sjevera, sve do Svelinka, Frescobaldijev utjecaj je prisutan. I zapravo koljevka u doba renesanse je bila Italija instrumentalne glazbe, pa eto odande je poniklo sve dalje.
Frescobal je izuzetno zahtjev, Frescobaljeva glazba je izuzetno zahtjevna, upravo zato što sve ovisi o interpretaciji, kako je on već mudro i daleko sežno gledao u svom razmišljanju i promišljanju kad je pisao tu glazbu. Zapravo afeto, odnosno emocija kao jedan atribut ljudskosti je prisutna od samog početka i na to polaže izuzetnu pažnju i prepušta sviraču, kao što napominje u predgovorima svojim tokatama, da provede svoj osobni afeto kroz njegove skladbe. Tako da mi se čini da je eto vrlo zahtjevno i čovjek stvarno mora u tu izuzetno slojevitu glazbu ući, ali u svakom slučaju fascinirajuća. Nakon toga, evo, krenula sam Ispričavam se kao nekim rodočelnikom. Ako mogu pitanje, prostite. Vidim, zapravo ste dali težište programu Frescobaldi na njegovim tokatama. Vidim da su, dakle, pet tokata ste izveli njegovih. Da, nekako je okosnica, ili tako? Da. Da, vidio sam i partite na programu. Neko ovo tokata možda dolazi, mislim, ne dolazi do izražaja najviše, nije okosnica, logično, ali vidim pet tokata je bilo izvedeno na ovoga, na tom koncertu. Da, i sve ove druge knjige tokata su izuzetno su mi zanimljive, upravo te tokate, bile, to je bio moj osobni izbor, iako sam puno svirala. To sam vas htio pitati, ne za skladatelja, nego baš sam me to interesiralo, po kojim ste kriterijima, recimo evo kako kod Frescobaldija, recimo, ili kod Pasquinija, baš uzeli ta dijela. To su, dakle, uvijek od jednog skladatelja postoje i dijela koja normalno čovjek može i više i manje voljeti, ili tako? Da. Pa ove tokate sam puno svirala, a i fasciniraju me jer su izuzetno dobro napisane. To virtuozan pristup. Po mojem nekakvom odabiru i ukusu su bile odabrane. Evo ti brojevi tokata od tih silnih njegovih inače. Te sam izabrala, a tu je i Cento partite sopra i Pasacalli koji se mislim, skoro nikada ne izvodi kod nas. To je izuzetno zahtjevna skladba zato što se upravo ti afeti mijenjaju po svaka dva takta. Nova ideja, nova jedna glazbenička misao u sprezi sa afetom. To je isto vrlo zahtjevno djelo, traje nekih skoro 20-ak minuta. Tako da, eto, izabrala sam ono što je meni izuzetno drago bilo i inače izvoditi. A onda, nakon Frescobaldija sam izabrala naravno Pasquinija kao predstavnika njegovog učenika, naravno, i predstavnika zrelog baroka u talijanskoj orgulskoj glazbi. Isto puno se ne svira kod nas, ja sam dosta u Italiji to svirala, evo, bila sam pozvana u Veronu, da, jer nekako sam imala dosta uspjeha u Italiji po pitanju interpretacije njihove glazbe, pa sam bila pozvana preko Erasmusa da predajem upravo Frescobaldija i Pasquinija u Veroni, što mi je bila posebna čast, moram priznati. I možda ja malo to nekako drugačije vidim i drugačije interpretiram, ali u svakom slučaju po njihovom mišljenju svidjelo im se to. Znači, radilo se o zrelom baroku, a eto idemo prema rokokou sa dijelima Cipolija. Dakle, to je sljedeći koncert koji je sada u srijedu u 19.30. Vidim kod Cipolija tokate, tokata, verseti, pastorala, ostatak verseta. Zapravo, i cijela knjiga iz 1716. Da. Cjelokupna knjiga ta je, će biti izvedena i onda eto slijede Venecijanci na pulci, odnosno taj famozni galantni stil 18. i početka 19. stoljeća sa pripadajućim autorima. To je vrlo pršava, zgodna muzika jer u tom razdoblju upravo u Italiji je i liturgija bila ispunjena takvom radošću i takvim zapravo veseljem i takvim pristupom, naravno uz specijalne efekte kakve imaju talijanske orgulje, uz pjev slavuja, tamburo, timpane i bandu militare u krajnjoj liniji. Uglavnom, vrlo tako da se vidi pregled recimo evo od tog rano baroknog do
19. stoljeća. Vidim zapravo kako su ova prva tri koncerta posvećena dijelima jednog skladatelja, ovaj četvrti koncert sadrže dijela više skladatelja, zapravo ne više, nego čini mi se svako dijelo je zapravo nekog drugog skladatelja iste škole. I u ovom prvom ciklusu sa 13. studenim završavamo sa Janom Petersom Svelinkom, eto ga čiji CD malo i preslušavamo u ovoj emisiji. I na taj način ćete zakružiti ovaj prvi dio od niza 20 koncerta, da biće to pet različitih programa izvedenih u dva mjeseca, ako se ne varam, jel tako? Da. I za prilike u dva mjeseca. Pa, htjeli smo preskočiti zimske mjesece, zbog hladnoće. Hladnoća u crkvi. Znate što, ali jedna je još jedna stvar koja zapravo lebdi nad cijelim ciklusom, a to je zapravo to je razlog, mislim, jedan od razloga koji je sigurno i vama cijelo vrijeme u glavi za vrijeme dok radite te koncerte, to je taj humanitarni aspekt s cijeloga toga vašeg predanog rada i ovoga ciklusa. Zapravo dali ste jednu čak bih mogu reći drugu humanu dimenziju svemu tome skupa. Pa zapravo je i bila možda i začetnička ideja toga svega. Ono što je mene posebno dirnulo i što mi je, mislim da je od velike vrijednosti, a to je prihvatilište Marijin dom koji djeluje u okviru župe Bezgrešnog srca Marijina na Jordanovcu. Nekako u isto vrijeme kada su postavljene orgulje je i pokrenuto to prihvatilište koje zapravo brine i omogućava smještaj obiteljima onih koji imaju svoje drage, svoje obitelji u bolnicama obližnjim, i oni imaju tamo besplatan praktički boravak skroz za vrijeme tog trajanja liječenja, i mislim da je to izuzetno vrijedna ideja. I eto, bio je pater Ivica Musa koji je to pokrenuo i stvarno sam bila ganuta tim svim, i nekako, eto, orgulje su nove, orgulje su graditelja Wolfganga Eisenbarta iz Passaua, i nekako se sve poklopilo i čini mi se da na taj način tom glazbom bar ja mogu darovat nešto, a oni koji dolaze daju prilog dobrovoljni i tako pomažu tu ideju. Da, to što ste rekli, dajem nešto, mi se čini da je više nego skromno, ali eto ga, skromnost je možda nešto što se u zadnje vrijeme dosta zaboravlja. Pa hvala vam na svim ovim stvarima koje radite, hvala vam posebno za ovo ovdje, eto, govorim u svoje ime, a mislim u ime mnogih slušatelja. Profesorice Očić, ako se slažete, malo da ostanete još s nama u studiju, zapravo u programu Hrvatskog katoličkog radija, malo ćemo poslušati Svelinka dalje, a nakon toga bih volio da jednoga kroz par minuta malo predstavite program kojeg ćete sutra izvesti u sklopu festivala Zvuci orglja Zagrebačke katedrale u 17 sati u našoj katedrali. Hvala vam lijepa. Hvala vama.
Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, slušamo Jana Petersona, Svelinka, balet Grand Duka, u izvedbi gospođe Ljerke Očić, koja je s nama na telefonskoj liniji, na taj način naša gošća u emisiji Organum, emisiji Orguljama i Orguljaškoj glazbi na Hrvatskom katoličkom radiju. Profesorice, eto ga, drago mi da smo nešto rekli o ciklusu i pozvali ljude, slušatelje koji nas slušaju i koji dobre volje, evo ga, iz više razloga da mogu doći poslušati vas u srijedu u 19.30 sati u crkvu Bezgrešnog srca Marijina, tako je, na Jordanovcu. Da. Nije daleko, zapravo od Kvaternikovog trga, nekoliko minuta autom ili autobusom, i zaista ljudi možete se kontemplirati nju, či prebaciti u neki drugi svijet, malo jedno 200-300 godina, ako ne više, unazad i doživjeti svijet italijanske orguljaške glazbe. No, profesorice Očić, vi ćete nas sutra odvesti u jedan drugi svijet, u svijet francuske glazbe, rekao bi kraj 19. stoljeća, već onako kasni romantizam, uvod u impresionizam, Cesar Franck, a od hrvatskog skladatelja Boris Papandopoulo. Eto, upravo tako. Naravno, orgulje Zagrebačke katedrale su uvijek inspirativne, meni je silno drago na njima svirati i one upravo podržavaju takav program. Moram reći da je jedan od mojih favorita u mom repertuaru je svakako Cesar Franck. Obično sam u njegovim obljetnicama izvodila čitav njegov opus. A ovo su, evo, vrlo popularne dvije skladbe, Koral u Amolu i Preludij, fuga i varijacija opus 18. I tu je i Tokata kromatika Borisa Papandopula, koja mi je isto tako posebno draga. Posebno efektna kompozicija, mislim da je maestro stvarno to sjajno smislio i nadam se da će publika uživati. Zapravo jedna interesantna stvar, eto, vi ste profesorica orguljaške literature i predmeta u kojeg predajete. Interesantno je da zapravo skladatelj koji nije puno napisao za orgulje, Boris Papandopoulo, za razliku od Franka koji je sam bio orguljaš i dobro poznavao instrumenti, 12 skladbi velikih napisao za orgulje, Boris Papandopoulo nije bio orguljaš, ne znam koliko je puta u životu sjeo za orgulje, ali ima dva dijela za orgulje, Veliku pasakalju i ovu tokatu kromatiku. Ako se ne varam, iza soba dva dijela bila posvećena profesoru Klobučaru, bili su i prijatelji, da. Tako. Ali ovo mu je doista uspjelo dijelo. Mislim, toliko je orguljaški napisao da bi čovjek pomislio da je sam bio orguljaš i dobro poznao instrument. Da, maestro, ja sam ga osobno poznavala. Evo, mislim da kad je napisao Poljičku misu, sam praizvela to sa kolegijom pro muzika sakra u Poljicama. Maestro je stvarno, evo, nije bez razloga da ga zovu hrvatskim Mozartom, jer izuzetno je lako skladao, izuzetno dobro, a bez obzira što možda nije bio orguljaš, ovo je zaista napisano vrlo, vrlo orguljaški, vrlo virtuozno, ali zapravo vrlo orguljaški, i kao da je i od uvijek i on sam svirao orgulje. A interesantno mi se čini u tom dijelu, zapravo ima folklornih elemenata unutra. Posebno da. U ritmu, ja ne znam sad na pamet koje je ovako dijelo koje se toliko često izvodi hrvatsko, a da ima baš tih nekih folklornih elemenata. Mislim da nema neko dijelo koje bi tako bilo, a u isto vrijeme zaista to ovo dijelo zahtjevno za orguljaša, doista na virtuozno pisano. Prilično zahtjevno. Evo, ja stvarno guštam silno to svirati, dosta sam i vani to svirala, uvijek je bilo, evo, posljednji puta, mislim, u Trossingenu na danima instrumenata s tipkama, gdje su došli i pijanisti i čembalisti, uglavnom okupio se taj mali svijet zajedno, i imali smo svakog dana po 2-3 koncerta, i upravo tad sam izvela i Papandopoula i Fantaziju Davorina Kempfa i predstavila na neki način hrvatsku
eto, orgulsku glazbu i izuzetno je bilo dobro primljeno, eto, pogotovo tokata kromatika. Profesorica Očić, hvala vam lijepa. Uvijek ste na dragi gost u programu Hrvatskog katoličkog radija. Uvijek je lijepo vidjeti plakat na kojem piše Ljerka Očić, znači koncert neki koji izaziva i koji pljeni pozornost. Želim vam puno uspjeha sa velikim ovim projektom kojega radite. Još jednom čestitke na tom projektu. Veselim se sutra koncertu u 17 sati. Poštovani slušatelji, svi dakle koji se nađete u centru grada, koji želite doći poslušati orgulje Zagrebačke katedrale, sutra u 17 sati na orguljama Zagrebačke katedrale muzicirat će profesorica Ljerka Očić. Profesorice, hvala vam lijepa na gostovanju u programu Hrvatskog katoličkog radija. Hvala i vama i lijepi pozdrav svim slušateljima. Hvala lijepa. Poštovani slušatelji, eto ga, ništa drugo nego ću vam reći da se sljedeću subotu ponovno čujemo u 19 sati i 15 minuta. Od vas se opraštamo sa talijanskom glazbom, orguljaškom talijanskom glazbom, a za vas u emisiju ostvarili Martin Justin sa tonskim pultom i Mario Perestegi sa ove druge strane stakla. Želim vam ugodan vikend, lijep radni tjedan i do slušanja sljedeće subote u 19.15.
Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi.